njegovim praktičarima klasičnim primjerom šarlatanizma, međutim veliki broj istraživanja pokazuje na povoljne rezultate kada je u pitanju poboljšavanje prevencija psihosomatskih oboljenja u stresnom dobu u kojem živimo. Bioenergija i bioenergetičari su sve češća pojava i u našoj zemlji. Bioenergetičar Sanjin Memišević iz Travnika bavi se bioenergijom već duži niz godina. Liječenje bioenergijom je prirodno liječenje kojem se ljude koriste od davnina i ono je bez ikakvih nus pojava. U svom radu Memišević koristi dar koji posjeduje da prelaženjem ruku iznad tijela pacijenata otkriva izvore njihovih tegoba. Postoje tri metode pomoć kojih se vrši transfer energije. Polaganje ruku na tijelo, prelaženje ruku iznad tijela i prenošenje energije mislima što omogućava i liječenje na daljinu. Bioenergija u stvari to je naša životna energija. To je dokazano, znači i naučno, oko čovjeka postoji energetsko tijelo ili tijela koje mi nazivamo kratko aura. Bioenergija je dobra i kao preventiva. Obično se, kako Memišević kaže, radi od 5 do 10 tretmana, a broj tretmana se može i produžiti ako se radi o teškim oboljenjima. Vrlo je važna upornost pacijenata jer bolest ne nastaje, a nažalost ni ne nestaje preko noći. Postoje ljudi, znači u ovom slučaju konkretno i ja, koji mogu djelovati na energetska tijela drugih osoba. U vrijeme tretmana bioenergijom osoba treba biti potpuno psihički i fizički opuštena. Tretman traje onoliko koliko je ugodno u tom položaju, obično pola sata, a kod nekih pacijenata i puno duže. Ona kao prvo ne može, što je najvažnije, ne može naškoditi čovjeku. Znači, može kao prvo, znači ako je kod loma noge primjera, može da ubrza zacjeljenje preloma pa i 4 do 5 puta. Memišević dodaje da bioenergija dovodi organizam u ravnotežu. Zanimljivo je da u američkim bolnicama rade bioenergetičari koji sarađuju sa ljekarima moderne medicine. Postoje tvrdnje nauke da tretiranje organizma ovom metodom produžava ljudski vijek i do 10 godina. Među vodećim bioenergetičarima su i ruski iscjelitelji. Ruski iscjelitelji imaju tu, da kažem, nekako kroz istoriju su najpoznatiji i pisalo se dosta o njima. Bolesti ne nastaju preko noći, već se razvijaju godinu pa čak i dvije prije nego što izbiju na površinu. Vrijeme u kojem živimo svakodnevno donosi stres i probleme, a izloženi smo i negativnim vanjskim utjecajima, nepravilno kao i nezdravoj prehrani. Stres ljudi često poistovjećuju sa nečim što se desilo juče, kao kratkom vremenskom roku. Međutim, to nije tako. Naše energetsko tijelo pamti, znači događaje koji se desili, znači koji se dešavali s nama od našeg djetinjstva. Klasična medicina nije u mogućnosti uvijek pomoći jer uzrok bola često traži na pogrešnom mjestu. Analiza bioenergetičara u principu uvijek pokaže više problematičnih zona. Kanalisanjem energije kroz svoje tijelo, bioenergičar je usmjerava na pacijenta u cijelosti. Imam dar da proloženjem ruku pored čovjeka, pored osobe koje je potrebna pomoć ili, mislim, jednostavno neko ko se želi informisati o stanju njegovog organizma, osjećam problem koji, znači, problematične zone koje kasnije mogu dovesti ili su već dovele do bolesti, tako da mogu konkretno i djelovati na njih. Naš sagovornik kaže da je pogrešno sve terapeute stavljati u isti rang. Nemaju svi terapeuti istu moć djelovanja na pacijenta, a i naučno je dokazano da od 100 ljudi koji misle ili tvrde da imaju dar da liječe, njih 95 su prevaranti, šaneri ili umišljeni terapeuti. Znači da od 100 ljudi njih samo 5 ima stvarni dar. Najbolji dokaz za dobrog terapeuta, bioenergičara, su tvrdnje pacijenata da im je pomogao. Naši posljednji sadržaj današnjeg izdanja magazina Sve u svemu vode nas na sami početak kada smo govorili o mladim studentima u